Naporan je bio ritam utakmica za odbojkaše Murse u mjesecu studenom, a neće biti puno lakše ni u prosincu. Osječani su igrali na tri kolosijeka u Europskom kupu Ceva, zatim Mevza Ligi te domaćoj Superligi. U ukupno 10 utakmica ostvarili su 6 pobjeda i 4 poraza, a porazi su bili u europskim natjecanjima. Svakako ide sve prema očekivanju. Do sada imamo 8 pobjeda bez izgubljenog seta. I evo baš ovu subotu nas čeka najteži suparnik, gostuje nam Zagrebačka Mladost s kojom smo se uspjeli susresti u Mevzi. Utakmica je završila našim porazom 3-2 gdje smo već i pokazali da možemo s njima igrati, tako da evo nadamo se drugačijem ishodu u subotu. Evo ovaj mjesec studeni nam je bio više, smo ga proveli na putovanjima, do sada smo odigrali 10 utakmica što je duplo više nego što smo inače znali igrati u prvenstvu. Slijedi nam još 6 utakmica do kraja ovog prvog dijela sezone, tu su još 3 utakmice prvenstva, jedna utakmica kupa te na kraju godine još 2 utakmice Mevze. Mursa je nakon 8 kola vodeća momčad domaće Super lige sa svih 8 pobjeda. U subotu dočekuju prvake Mladost od kojih su tjesno izgubili prošloga tjedna u Mevza ligi. Osječani očekuju revanši prvu pobjedu ove sezone nad Mladostašima. Nakon dugo vremena smo uspjeli parirati Mladosti na njihovom terenu, što je dobar pokazatelj i svakako nam daje nadu da već u subotu možemo pobijediti na domaćem terenu. Svakako da je ta utakmica najbitnija u ovom dijelu sezone, čak možda i za cijelu sezonu, iz razloga što vjerujem da će možda ta utakmica, pobjeda da li nas ili Mladosti u subotu, odlučivati na kraju što se tiče poretka na kraju sezone, jel, što uvelike doprinosi u tome i daje nam prednost domaćeg terena u nekoj završnici tamo, polufinala ili finala, jel, sve zavisi gdje ćemo se susresti. Pobjeda Murse protiv Mladosti svakako bi gurnula u prvi plan u borbi za naslov prvaka sve do sljedećeg susreta na godinu. Ipak u ovom 12. mjesecu Osječane čeka 16 utakmica, što je velik broj, ali isto tako i trener Mario Tepert ima dovoljnu širinu gdje može sve igrače koristiti u dva različita natjecanja, a tu je i Kup Hrvatske. Veći broj publike i podrška u gradskom vrtu bila bi sigurno vjetar u leđa za osječke odbojkaše, pa iz kluba pozivaju sve ljubitelje sporta da dođu u subotu u 18 sati u malu dvoranu Gradski vrt i podrže osječki sastav u najvećem hrvatskom derbiju.